U zagrebačkom Sky Office centru 16. travnja održano je proglašenje pobjednika 6. po redu natjecanja Ecom Awards Powered by Favi. Ukupno 92 hrvatska web trgovca natjecalo se u 6 kategorija: korisničkoj podršci, analitici, SEO optimizaciji, putovanju kupaca, pravnoj usklađenosti i sadržaju. Osim toga, natjecanje je prošireno i na nuditelje usluga koji su nagrađeni za najbolji web, copy i marketing. Važno je istaknuti kako su organizatori ujedno i edukatori na putu ispunjavanja normi, ali i zadovoljstva korisnika. Evo, danas smo održali 6. po redu Ecom Awards natjecanje, koje je puno više od natjecanja, jer mi u tom natjecanju zapravo ocjenjujemo hrvatske web shopove i na taj način im dajemo savjete za poboljšanje web shopa i nadamo se da evo na neki način time utječemo i na povjerenje online kupovine općenito. Kao što sam rekao, dakle 6. po redu, inače udruga već 10 godina postoji, organizira razno razna događanja, edukacije i certifikacije za naše trgovce, a u ovom natjecanju smo sada prvi put ove godine napravili i analize naših nuditelja usluga, tako da smo, osim što smo pomogli poboljšati web shopove, pomogli smo poboljšati i stranice njihovih partnera koji im rade web shopove. Kroz udrugu je dosad prošlo preko 600 web shopova, a na svakoj konferenciji također imamo oko 600 ljudi, dok je danas, obzirom da je invitation only event samo za članove i to one punopravne, ukupljeno preko 100 ljudi. Inače, kao što sam rekao, organiziramo događanja svaki mjesec za članove u Zagrebu, tako da svi koji nam se žele pridružiti, dobrodošli su. Ključni cilj udruge je povećati povjerenje u online kupovinu i zbog toga udruga radi besplatnu certifikaciju svih naših članova. Dosad smo certificirali preko 150 web shopova, što znači da smo pregledali zadovoljavaju li isti 10 osnovnih kriterija kodeksa ponašanja koje zapravo kupci očekuju na svakom web shopu. Dakle, ako se učlanite u našu udrugu, ne samo da ćete dobiti besplatne edukacije, informiranje, magazin koji šaljemo na adresu svim članovima, već ćete dobiti i certifikat koji će kupci prepoznat, odnosno putem kojeg će kupci vidjeti da ste siguran web shop. Osim toga, taj certifikat vam omogućuje da prikupljate recenzije svojih kupaca, što je isto izuzetno bitno ako želite povećati povjerenje, a time i prodaju putem web shopa. Ako prodajete bilo što preko interneta, potrebno je konstantno slijediti trendove i naravno nove zakone koji dolaze jako često na ovo naše tržište, ali i europsko općenito, a sve to zapravo možete dobiti putem naše udruge. Favi je online tražilica za namještaj i za dodatke za dom, što u prevedenom znači da promoviramo proizvode naših partnera unutar našeg online kataloga. Trenutno smo prisutni na 10 tržišta, uključujući Hrvatsku. Za e-commerce smo čuli prije nekih 8 mjeseci, pronašli smo ih na internetu i vrlo brzo nakon toga smo postali partneri. Od tada mislim da je ovo drugi event na kojem sudjelujemo i osvojili smo nagradu za najbolji web za pružatelje usluge za 2024. godinu. Ovo partnerstvo nam puno znači jer pomoću e-commerce Hrvatska smo naučili još više o hrvatskom tržištu i upoznali mnoge nove partnere. U Zagrebu je 12. travnja održano ekskluzivno medijsko predstavljanje AI Delegate, pionirskog projekta koji koristi umjetnu inteligenciju za osnaživanje demokratskih procesa i bolje informiranje birača. Projekt je definitivno ambiciozan, a kroz naredne godine vidjeti ćemo koliko i kako će biti prihvaćen od strane političara, ali i sami glasača. Izazova ima puno, obzirom na samu prirodu umjetne inteligencije, te projekt vidimo i kao pokazatelj mogućnosti i razlika u razmišljanjima i izričajem čovjeka kao takvog. Evo, za AI Delegate ili aidelegate.eu kao web adresa, možemo reći da je danas ono baš poseban dan, obzirom da očekujemo danas i potpisivanje ugovora sa nekim od stranaka i da krenemo u realizaciju, znači da pustimo glasačima da preko WhatsAppa mogu komunicirati sa umjetnom inteligencijom, sa pojedinim AI avatarom od pojedinih političara. Jel? To će biti na neki način za veliki broj građana po prvi puta da koriste umjetnu inteligenciju, to jest da se susreću s njom u razgovoru, a s druge strane i samoj politici će to biti na neki način, barem u Hrvatskoj, prvi puta da može komunicirati sa svojim glasačima, sa svojim stavovima, vrijednostima i političkim idejama, a da nisu osobno
oni s te strane. Jel? Tu je stvari se pokazuje ključna stvar da je sadržaj je bitan i to ne bilo kakav sadržaj, nego strukturiran sadržaj. Znači, mi sami nekad kad gledamo vijesti i pojedine političare imamo problem kako shvatiti to što je rekao političar ili kada ga se nešto pita da ne dobijemo jasan odgovor. Jel? Tako kako je to i nama, kao inteligentnim ljudima, problem shvatiti, tako i umjetnoj inteligenciji, zato se neki stavovi, političke ideje ili bilo koje mišljenja moraju unositi kao sadržaj prilično jednostavno, jasno i nedvosmisleno i neironično. Jel? Znači, ovo je globalni projekt jer umjetna inteligencija može pričati na bilo kojem jeziku, to je spisano, jel? I sadržaj u tom smislu prenosi na isti način, tako da ono što mi već sad gledamo da budućnost je prvenstveno u Europi, gdje ćemo ponuditi sad već na europskim izborima pojedinim strankama izvan Hrvatske, a unutar Europe da mogu koristiti takav alat. Ali kad se gleda gdje je budućnost takvog komuniciranja, ona će zasigurno dovesti do toga da će se još otvarati neke nove opcije u smislu, ajmo reći, istraživanja tržišta, gdje klasična istraživanja tržišta sve više i više su pod, ajmo reći, lupom, jer je pitanje na koji način se dolazi do pojedinih socijaldemografskih skupina da bi se saznao njihov stav. I tu je u stvari najveći problem mladih koji novim načinom komunikacije, a to su prvenstveno neki chatovi ili messenger platforme, ih je jako teško u političkom smislu kad se rade istraživanja pronaći te dobne skupine i u stvari ovo će omogućiti i samim javnom mijenju da sazna mišljenje mladih, a s druge strane ono što je uvijek bitno u politici mlade educirati što je, jer to u stvari je njihova budućnost i da se što kvalitetnije uključe i obzirom da su to kanali koje mladi koriste, ovo će im u stvari biti prihvatljiviji način komunikacije nego da možda gledaju televiziju što je, ne znam, bilo na Saboru u Dnevniku i tako to. Jel? Gledaš na stvari drugačije, biraš EON Trio pakete. Jer nemaš samo stotine programa, već i cijeli video klub bez naknade. Ne dobivaš samo sport, nego prošireno sportsko iskustvo. Nemaš samo internet, već optičku mrežu nove generacije. I nemaš samo sve to, već sve to 29,90 €. Kad znaš bolje, biraš Telemach. Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje. Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. U
njoj se inače nalazi nešto novo na hrvatskom tržištu, a to je putni adapter Minit T4, stvar s kojom u biti možete putovati po cijelom svijetu i u pravilu bez nje ne biste ni trebali krenuti na put, recimo oko svijeta ili neke zemlje poput Velike Britanije, Irske, Australiju, negdje na istok ili na zapad, naročito u SAD. Dakle, tamo vam u biti vaš strujni adapter, odnosno strujna utičnica, neće funkcionirati sa punjačem koji koristite uz pametni telefon ili nekakvu drugu vrstu uređaja i u tom slučaju pomoć uskače ovakav nekakav adapter koji u biti ima na sebi različite kontakte, evo možemo vidjeti jedne, imamo i druge, i oni su primjenjivi u različitim dijelovima svijeta gdje se dakle ovaj tu dio umetne u utičnicu, a sa druge strane nam dolazi nekakav punjač, dakle naš klasični punjač koji utaknemo i kojeg možemo koristiti. U praksi to izgleda ovako, dakle imamo strujni adapter, umetnemo ga i na ovaj način u biti koristimo dakle nekakav naš uređaj koji smo tu spojili preko USB-A ili USB-C-a. Ono što ga još karakterizira dodatno je da se ovaj tu adapter u biti može koristiti u Hrvatskoj, a odnosi se na ljude koji dođu u Hrvatsku živjeti. Dakle, koliko su došli iz Nepala, iz nekakve druge zemlje poput onih koje sam spomenuo, dakle neke od 160 zemalja koje u biti pokriva ovaj strujni adapter, oni isto dakle u tom slučaju mogu koristiti svoj strujni punjač. Dakle, sad ćemo uzeti ovo jednostavno vratiti nazad. Ovaj isto. I izvući ćemo ovaj tu klasični dio na kojem piše Europe, Europa. I u biti nakon toga se onakvi konektori kao što smo vidjeli prethodne koji su izlazili se spoje na ovu stranu i od tog trenutka dakle možemo koristiti ovaj tu strujni adapter. S obzirom da se u Hrvatskoj koristi 220 voltna mreža, ovaj punjač je prilagođen jasno tome, ali postoje neke zemlje poput Amerike u kojima se koristi 110 volti. Dakle, ovaj biti punjač snage inače 6 ampera funkcionira od 110 do 240 volti, dakle pokriva sva područja. Znamo da pametni telefon ne ide bez ovoga tu, dakle bez punjača. U novije vrijeme sve više pametnih telefona ne dolazi sa kompletnim punjačem u pakiranju, imaju samo ovaj tu kabel. Čak nemaju niti ovo tu što smo prikazali na novoj Motorola Edge 50 Pro. Dakle, sad ćemo to probati skinuti. Ovaj tu poklopac stražnji. Telefon u boji lavande. U pakiranju dakle, dolazi i sa plastičnim zaštitnim poklopcem na stražnjoj strani i sa standardnim USB-C kabelom. Ali imamo tu i napisano 125. 125 inače oznaka snage, dakle izlazna snage ovog punjača, što znači da se ovaj tu telefon koji ima bateriju od 4500 mAh može napuniti za otprilike nekakvih 18 do 20 minuta. Jasno, sve ovisi kako imate struju i napon. Znamo da je P jednako U puta I iz osnovne škole, dakle iz fizike, dakle snaga je umnožak struje i napona. Tako da u pravilu, ukoliko kod sebe imate, ne znam, 210 volti ili 230, sigurno izlazna snaga punje neće biti ista. Ali u svakom slučaju, dakle, telefon sa ekranom od 6,7 inča blago je tu zakrivljen. Dakle, Motorola još uvijek nastavlja sa trendom zakrivljenosti ekrana, dok recimo neki proizvođači poput Samsunga, oni se odlučuju inače na ravne ekrane. Znači, Samsung koji je u biti pokrenuo takav trend prije dosta godina, na otprilike negdje Galaxy S6, ako se otprilike sjećam, odnosno bio je to Galaxy Note Edge, telefon koji imao s jedne strane samo zakrivljeni ekran, Samsung lagano odlazi od toga. Razlog za to je i što ima ovaj tu dodatak olovku, gdje se uz olovku dakle, svi ti rubovi mogu puno bolje iskoristiti. Međutim, kod Motorola ono što se primjećuje je jako dobra ergonomija. Dakle, telefon je nešto malo uži od današnjih telefona koji dolaze na tržište, tako da ugodno leži u ruci, izduženije, što znači da će dobro doći za gledanje nekakvih video sadržaja. Dakle, ekran je nekakav kinematski, kao da smo u kinu. A uz spomenutih 125 W, ja bih svakako izdvojio i brojku od 512, dakle to je 512 GB memorija ovog telefona, koja se inače ne može proširiti sa microSD karticama. Iako se ne radi o najjačem modelu iz Motorola, dakle pametni telefoni u zadnjih nekoliko godina, što se tiče po proizvođačima najjačih flagship modela, ne dolazi više sa proširivom memorijom, već se ona može dobiti u nešto jeftinijim i slabijim modelima. Motorola se ipak odlučila ovaj telefon u biti smjestiti čak i na neki način sa puno karakteristika i u daleko viši cjenovni rang, iako ta cijena nije takva.
O cijeni ćete se sami raspitati u trenutku kada telefon dođe u prodaju, ali ono što karakterizira dakle, ovaj tu ekran je 144 Hz osvježavanje slike. Dakle, ja mogu kada igram nekakvu igricu, pokrenuti dakle, 144 Hz. Dobro će mi doći inače i ukoliko je web stranica koju posjećujem nešto malo opterećenija, ali ako igram preko brze veze ili preko 5G-a, dakle mogu i na taj način, moje reakcije će biti puno brže, u milisekundama će se taj dio još više smanjiti, jer 144 Hz omogućuje strašno veliku responsivnost, jako malu latenciju ili kašnjenje, ali istovremeno to je i suprotno od onoga što baterija voli. Dakle, ukoliko ne igrate nekakve igre, poput recimo ovih tu naslova Asfalta 9, evo možemo vidjeti sad kako to izgleda, dakle tu je nekakva igra, ukoliko ne igrate takve naslove, ipak vrijedi prebaciti se na 60 Hz, ali iskoristiti nekakve druge feature koje ovaj tu telefon nudi. Dakle, napravit ću ovo, pogledajte, pokrenuo sam kameru. Sad sam prebacio na prednju kameru. Dakle, zahvaljujući gestama, pokrećem kameru. A ako napravim ovo, na drugoj strani ćete vidjeti da sam uključio LED lampu. Dakle, nema, ima. To su samo neke od stvari koje nudi Motorola Edge 50 Pro model u svojim nekakvim značajkama. Čak, na primjer, sad ja idem isključiti ovu tu struju, odnosno lampu stražnju, ukoliko napravim dva puta po stražnjoj strani kontakt, upalit će mi se inače i TikTok. Dakle, jako puno nekakvih fičera koje novi model donosi na tržište, osjetljive na različite geste, možemo svašta s njim napraviti. Koliko recimo nas neko zove, stavimo telefon ovako, on će prestati zvoniti. Imat ćemo inače i ovdje kako je ekran zakrivljen na svim stranama, odnosno na obje dvije strane, dobit ćemo i osvjetljenje. Znači, u mraku ćemo vidjeti kada nam neko pošalje poruku da nas neko zove. Tako da, jako puno je tu nekakvih prednosti. A ja ću sada ponovo pokrenuti kameru. Radi se o trostrukom sustavu kamere. 50 megapikselna kamera inače je oboružena i sa optičkom stabilizacijom slike. Isti takav senzor od 50 megapiksela se nalazi inače i na prednjoj strani. Dakle, i na prednjoj strani se nalazi isto takav jedan senzor. Video se snima u 4K rezoluciji, ali postoji i jedna stvar, a to je optičko zoomiranje. Dakle, mogu napraviti tri puta optički zoom sa 10 megapikselnom telefoto kamerom, ali i snimiti nekakve široke kadrove. Tako da Motorola sa Snapdragonom 7 generacije 3, što je znači samo jednu stepenicu niže od najjačeg čipseta današnjice Snapdragona 8 Gen 3, omogućuje jako puno toga, podržava različite mogućnosti i značajke. Svakako mi se jako sviđa dakle, ovaj tu dodatak, odnosno punjač kojeg mogu ponijeti svugdje sa sobom. Vrlo brzo ću nakon nekoliko minuta nadopuniti bateriju i dovoljno mi za nekoliko sati korištenja. A ja idem igrati igrice i isprobavati još neke od gesti koje ova Motorola Edge 50 Pro nudi. Ovo tu je A54, a ovo je tu novi A55, Samsung Galaxy A55. Oba su inače 5G telefoni, ali ono što se primjećuje na prvi pogled uz sličnost u dizajnu je da novi A55 ipak nešto malo veći. Dakle, nešto malo veći ekran. Ovdje se radi o 6,4-inčnom ekranu koji poprilično dobro izgleda. Ovdje smo imali 6,4-inčni ekran i to su otprilike nekakve glavne razlike uz zadržanu bateriju od 5000 mAh i punjenje snagom 25 W. Dakle, Samsung još uvijek na modelima iz A serije ne pojačava, odnosno ne povećava izlaznu snagu punjenja iz punjača kako bi se baterija napunila puno brže, ali s druge strane imamo barem dovoljno veliki kapacitet od 5000 mAh koji će omogućiti minimalno jedan pa čak i do dva dana korištenja. Naravno, uz nekakve optimizacije u samom telefonu, dakle uz pažnje jesmo li odabrali 60 ili 120 Hz osvježavanje slike. Ako odaberemo 120 Hz, tada ćemo moći puno bolje igrati igrice, puno ćemo daleko bolje imati responsivniju osjećaj korištenja, bolje ćemo imati rezultate u igranju, ali to troši bateriju koju možemo naravno u nekom trenutku nadopuniti. Telefon inače jako lijepo i ugodno leži u ruci. Što još reći o A seriji, dakle, sve je započelo tamo negdje oko 2015. godine kada je Samsung predstavio model Alfu,
predivni dizajn, predivan ekran i od tada su zadržane sve te karakteristike, dakle uz nešto malo povoljniju cijenu nego Galaxy S serija. Često puta ćete primijetiti ukoliko se usporede karakteristike ili značajke iz serije S sa ovim tu A, dakle A55, pronaći ćemo nekakve sličnosti. Recimo, kamera u ovom telefonu od 50 megapiksela inače ima optičku stabilizaciju slike. Dakle, kada nešto snimam, slikam, radim nekakav video zapis, optička stabilizacija omogućuje da ipak kad se malo krećem, da ta slika bude puno bolje kvalitete, puno bolje stabilizacije. Dakle, optička stabilizacija u ovom segmentu pametnih telefona nekakvog srednjeg cjenovnog ranga uvijek dobro dođe, ne nude ju svi inače proizvođači i tu je prednost Samsunga koji u biti i čak i u slabije modele iz serije 3, odnosno A30 i nekakav model, sad smo došli do serije A35, ugrađuje dakle, optičku stabilizaciju kao jednu bitnu karakteristiku po kojoj se njihovi telefoni razlikuju od konkurencije. I onako lijepo kućište Samsunga Galaxy A54 je sada nešto dodatno napredovalo. Dakle, umjesto plastike koja se nalazi ovdje na boku, odnosno okviru telefona, sada se tu nalazi aluminij. Dakle, aluminij je nekakav malo hladniji metal koji ćete osjetiti kada dotaknete. Telefon i dalje ugodno leži u ruci i dalje može završiti u nekoj vodi ili prašni, dakle nećemo ništa smetati. IP67 certifikat znači da prašina mu ništa ne znači, možete s njim ići na plažu, staviti ga na pjesak na plaži, ništa mu se neće dogoditi. Što još možemo reći, dakle, može otići u vodu, ali ne u morsku vodu. Dakle, uvijek budite oprezni, nemojte telefon stavljati u morsku vodu, već u slatku vodu. I on u pravilu može ići otprilike do dubine 1,5 metar u trajanju od 30 minuta.